široki, hvala za sve. Stojim na raspolaganju. Svako dijete koje krene prema Zagrebu studirati ili u srednju školu, vrata su kluba otvorena za bilo kakvu podršku. I na kraju da se zahvalim i svojoj obitelji koja mi pruža uzajamnu podršku da ovo sve prebrodim i da se zahvalim braniteljima zbog kojih imamo sve ovo ovdje danas. Hvala. Ja sam ponosan na sve vas, na Hercegovinu, na Široki, na svoj Kočerin, jer svi ste vi dio jedne slagalice koja je doprinijela ovoj medalji. Hvala svima onima koji su i najmanje sudjelovali u tom, jer mi kad dobijemo podršku dan prije ili dva ili čestitku iza, vjerujte da nam to jako, jako puno znači. Jer kad osvojite neki veliki rezultat i kad znate da niste sami u tome, da ima ljudi koji su uz vas, koje ste učinili ponosnim i sretnima zato što su Hrvati, to je, vjerujte mi, jednako nama drago koji svjetska medalja, koji europska medalja. I zato hvala vam svima. Mladima bi poslao poruku da se školuju, obrazuju i da se bave sportom, jer to je jedina svjetla točka danas u ovoj državi i Hrvatskoj, jer mi jedini predstavljamo na pravi način našu državu, svoj narod i činimo ljude ponosnima. I to je to od mene. Hvala svima. Za koji trenutak nam stiže svjetski prvak u karateu Ivan Kvesić. Ivan Kvesić rođen je 13. listopada 1996. godine u Mostaru. Osnovnu školu završio je u osnovnoj školi Kočerin, srednju školu gimnaziju Fra Dominik Mandić u Širokom Brijegu do 3. razreda, dok je 4. razred gimnazije završio u Zagrebu, 13. gimnazija, te je nakon toga upisao studij fizioterapije na Zagrebačkom zdravstvenom učilištu. Danas je student 3. godine. Roditelji Dijana i Stipe, te sestra Ivona, braća Anđelo i Viktor Kvesić. Ivan se karateom počeo baviti 2003. godine u Širokom Brijegu na nagovor i motivu iza starijeg brata Anđela, koji je godinu dana prije počeo trenirati karate. Od samih početaka veliko zanimanje imao je za karate. Drugi sportovi ga nisu baš previše privlačili kao većinu djece da bi istovremeno išao na dva sporta. Njegov trener od samih početaka karate škole je Daniel Vučić. Profesor kineziologije s kojim je zajedno prošao sve razvojne faze karate škole, zatim ulazak u natjecateljski karate u dobi učenika. Prva medalja je bila u Vodicama na natjecanju gdje je osvojio drugo mjesto u kategoriji učenici do 30 kg. Ivan u svojoj kolekciji do sada ima 226 medalja. Prvi put postaje prvak države sa 13 godina na natjecanju u Rijeci u kategoriji mlađi kadeti do 48 kg. Prvi poziv i ulazak u reprezentaciju je bio sa 14 godina gdje je kao ekipni član osvojio prvo mjesto na Europskom prvenstvu regija u Crnoj Gori, Herceg Novi. Majstor je karatea crni pojas prvi dan. Sa svjetske karate lige broji 4 medalje, 2 zlata i 2 bronce. Dok u kolekciji stoji europska medalja, ekipno 3. mjesto Turska. Drugo mjesto pojedinačna medalja Europsko prvenstvo Srbija, Novi Sad. Te svjetska medalja prvo mjesto na svjetskom prvenstvu u Madridu kategorija seniori do 84 kg. Pljesak, pljesak za našeg zlatnog Ivana Kvesića! Svjetski prvak, zlatni Ivan Kvesić! Prije sam želim zahvaliti svima koji ste došli u ovako velikom broju i stvarno ste premašili sva moja očekivanja i učinili jednu od najposebnijih večeri u mojemu životu. Ja sam dugo razmišljao šta bi sad tu vama trebao ispričati, nadahnuti vas, ali odlučio sam da sve dođe spontano i da sve što pričam u trenutku da dođe iz srca. Tako bih volio krenuti od europskog prvenstva koje se u 5. mjesecu održalo u Srbiji, u Novom Sadu, gdje sam osvojio srebrnu medalju i tako na
nego vijestio i sebi i drugima da bi se velike stvari mogle dogoditi u budućnosti. Kao glavni cilj postavili smo svjetsko prvenstvo za koje smo znali da se dijele i bodovi za olimpijske igre. Pripreme su već krenule u 6. mjesecu kad smo krenuli sa bazičnim pripremama na Kupresu. Prije samog svjetskog prvenstva imali smo kontrolne turnire u Berlinu i Tokiju. Sve nekako išlo uzlaznom putanjom i vjerovali smo da se mogu dogoditi velike stvari u Madridu. Neposredno prije samog odlaska jedan me prijatelj nazvao i rekao je da je sanjao da će osvojiti zlatnu medalju, što se ja nasmijao. Bio sam svjestan i vjerovao sam u sebe da mogu osvojiti medalju, ali koga je mala granica između medalje i zlata, to je stvarno, ne može se ni izreći. Ja sam otišao sa velikim očekivanjima, ali nisam se uopće htio opterećivati s medaljom. Vjerovao sam da mogu napraviti velike stvari i stvarno sam se vodio tim da će mi Bog u tom trenutku dati sve što mi je potrebno. Ukupno sam imao 5 mečeva i s tim 5 mečeva izborio sam finalnu borbu. U prvom meču pobijedio sam predstavnika iz Rumunjske 4-0, zatim u drugom kolu Dominikansku Republiku 8-1. Prvi pravi test slijedio mi je tek u trećem kolu, gdje sam već u prvih 10 sekundi počeo gubiti sa 3-0. Ali dalje sam čvrsto vjerovao da ću okrenuti meč u svoju korist, da ću pobijediti, što se i dogodilo. Prokrenuo sam meč i na kraju priveo Miroš 4-3. U četvrtfinalu sam se sastao sa predstavnikom iz Danske, koji je aktualni prvak Europe do 21. godine. Pobijedio sam ga sa 5-0. I na kraju polufinalni meč, koji je ujedno bilo i finale prije finala, gdje sam se sastao sa predstavnikom iz Turske, koji je vodeći na svjetskoj ljestvici u mojoj kategoriji. Već smo radili 3 puta ove godine, gubio sam u Parizu i Tokiju, uspio sam ga pobijediti na europskom prvenstvu i sad kad je bilo najpotrebnije, kad je pritisak bio najveći, uspio sam ga pobijediti sa rezultatom 2-1, iako sam krenuo gubiti. Nažalost, onda i u finalu nije bilo borbe, jer je Ukrajinac doživio nokaut i po pravilima Svjetske karate federacije nije se smio boriti. Meni je to stvarno dosta teško palo, nisam se mogao radovati kao svjetski prvak, ali nakon par dana kad se osvrnem i razmišljam o tome, shvatim da mi stvari ništa nije poklonjeno. Naslov svjetskog prvaka sam zaradio svaki dan, što sam svaki dan davao 110% sebe na jutarnjem i večernjem treningu. Da ja imam kvalitetu i hvala svim ljudima koji su vjerovali do posljednjeg trenutka u mene da mogu napraviti velike stvari. Naravno da ja nisam jedini koji je zaslužan za osvajanje ovog zlata, tu je prije svega i moja obitelj koja vjerovatno nikad u životu neću moći dovoljno zahvaliti na svemu što sam napravio. Tu je naravno i trener Daniel Vučić koji je sa mnom već 15 godina i naši rezultati su najbolji pokazatelj našeg odnosa koji će, nadam se, uspješno se nastaviti u budućnosti, da ćemo puno puta zajedno veseliti i učiniti ponosnim sve vas i naravno nas. Tu naravno treba zahvaliti gospodinu gradonačelniku Miru Kraljeviću koji je uvijek pomagao Karate klub Široki Brijeg od kojeg smo i potekli. Osobno meni i Anđelu da odemo na svjetska karate natjecanja, da pokažemo sve ono što treniramo svaki dan po nekoliko sati u dvoranama. I naravno hvala svima vama koji ste došli večeras ovdje, koji ste na bilo koji način zaželili sreću ili čestitali iskreno poslije velikog rezultata. Sve to jedan veliki mozaik koji je sastavljen od mnoštva kockica i bez jedne te kockice taj rezultat ne bi bio potpunjen. Tako da hvala još jednom svima. Sad, nakon što smo osvojili evropske i svjetske medalje, još jedino što ostaje je olimpijska medalja. Ja se nadam, evo, da ćemo opet za 2 godine se ponovo ovdje sastati u još većem broju, kako mi to volimo reći, kod križa. Vođeni biblijskim citatom, ne boj se, samo vjeruj. Mi se sigurno nećemo bojati olimpijskih igara i vjerujemo da ćemo se vratiti sa jednom od medalja. Hvala lijepo. Tako je pjesak za naše zlatne momke, Kameni Gena, Anđela i Ivana Kvesi.
Kvesića. Hvala, hvala svima koji su večeras sudjeluju ovdje. U prvom redu našem Ivanu na ovim rezultatima koji su razlog da se večeras okupimo i da ga pozdravimo. On to zaslužuje. I njegov brat Anđelo svakako. Ja njih poznajem već evo dosta dugo godina i od prvog trenutka kad sam ih vidio učinilo mi se da će tu biti nešto. Danas svi su mi naravno pametni posle bitke, ali nisam iznenađen jer sam uredno pratio njihove pobjede do sad i svakako ovo nije kraj, ovo je možda neki početak onoga što će nama Ivan i Anđelo donijeti i pronijeti ime Širokog Brijega diljem svijeta. Za ove uspjehe čuli ste ovdje ko je zaslužan, zasluži su svakako njih dvojica, broj jedan, njihovi roditelji Stipe i Dijana, a svakako mala Ivona i Viktor, cijela obitelj koji su mu bili potpora, jer za ovo treba velika žrtva i materijalna i moralna i svaka druga. A mi iz instituta, naravno trenera Lučića, Daniela, ja smo poznajem i zajedno se surađujemo već godinama. Uistinu jedna osoba kvalitetna i svakako zaslužna za ove uspjehe i uspjehe karatea u Širokom Brijegu i ne samo u Širokom Brijegu. Yeah.